já se vimos, vi que é nova vida. E danas se otvaramo ovu igračku. Sad ćemo da vidimo šta ovdje sve ima. Ima ovaj mali motorčić. I ovdje prodaju sladolede, neki još sladoled, lizalicu, sladoled, neki, neka torta, keks, keks, neki mafini. Ovo ima cipelci. Prodavnica dezerta, desert shop. I ovo je desert shop. I vidite ovdje ima rupice da stavimo kornete. I ovdje ima ova kartica, ne znam naravno zašto je ova kartica. I ovdje ima rajf, čaša, ali ova devojčica. Hajmo da otvorimo. Ima vreme da otvorimo. Wow, vidite. Mislim da se ovako nekako. Wow, sjajno. Vidite. Ovo je sve interesantno. A sad je vreme da otvorimo kosmetar. A ovako. Ups. Joj, ovo je za Pacific. Evo već smo otvorili i ovo je kineska igračka, ali mi se jako svidjela. Vidite kako je lijepa lutka. Ima ovu narukvicu, ovu lijepu suknicu. Mislim da se ova suknica skida na gumici. I vidite ovaj lijepu njenu frizuru. A ovo su njene oči, mnogo slatke. I ona se smeje. Ima roze obrve. Ovdje ima neke zvezdice ispod očiju. Ovog oka. A sad je vrijeme da je obujemo njene prelepe cipelice. Ovo je kao mali kornet sladoleda koji se topi. A ovdje je isto neki sladoled koji se topi. Ovdje su tri mrvice. Sad je vrijeme da našu lutkicu obujemo. A evo i njena druga cipelica koju ćemo sada i obučemo. Vidite, već je spremna da radi. Ovo je njen motorčić. A ovdje ćemo naređati. Ovaj suncobran se vrti i mislim da može da se izvadi. Vidite, a ima i ova kašičica gdje lutka uzima sladolete. Vidite je kako je lijepa. A ovdje ima izgled da možda ima i drugi deo koji se spaja sa ovim delom, ali ne taj niz. I ovo se vozi na točkove. Točkovi rade. A sad ćemo da probamo da lutka sedne na ovo. Wow, ona sedi na ovome. Sad ćemo da probamo da vozi. Wow, vidite kako lutka vozi ovaj motorčić. Ali, mislim da lutkica još ne može da pođe jer ima ove stvari. Vidite, ima malo lizalo. Ima i mali sladoled. Ali ovo je sladoled na državici. A ovo je njen rajf. Njen rajfić je ovako. I moramo da skinemo da bi joj obuklila rajf. Kako se ovaj rajf obukuje na njenu glavu. Evo, sva je kao sladoled, a prodaje sladolede. Ili kako se ovo obukuje na nju? Malo se teško obukuje. Ali vidite, ovdje ima mali sladoled na ovom vrhu. I ova lutkica nas čeka da stavimo sve sladolede. Lizalice i ovaj sladoled mislim da idu ovdje, vidite? U ovu ruku. Ali ovaj kartončić može da se skine, ali ja ću ga ostaviti jer mi se sviđa. Evo ga i ovaj keksić. Ljubičaste boje, sad ćemo ga staviti ovdje. A i ovaj sladoled na držalici. Isto ide ovdje. I ovi kolačić, i ovi kolačić kao da ima uši. Ovo liče na macu. Vidite, ima dva uva. A ovdje na vrhu ima malo čokolade. A ovo je mnogo sladak kolačić. I stavit ću ga ovdje. Sve ovdje stavljam. Ne znam te još da ga stavim. A vidite ove male sladolede. Ja zaboravila sam na ovaj keksić. Vidite ga. I ovo isto liči na neku životinjicu jer ima kao jedno uvo. A ovdje je čokolada. I sad ćemo da ga stavimo ovdje. Mislim da nema mjesta da ovdje sve stavljamo. Joj, pada lutki rajf. A lutka ima i svoj čašalj. Sad ćemo malo da je očešljamo. Očešljamo smo lutku i spremna je da radi. A ovo je njena kartica da plaća sladoled. I evo i sa druge strane. A sad ćemo da vidimo što ovdje još ima. Ovdje su mali sladoledi. A ove rupice koje vidite ovdje, one su za te sladolede. Vidite? Sad ćemo da stavimo. Prvi je ovakav lijep, lijeli sa plavim. Vidite? I sad je vrijeme da ga stavimo ovdje. Vidite, on ovdje stoji. A drugi je ovakav ljubičasti.
listić, vidite. A sad je vrijeme da vidimo kojih još imamo. I ovaj kolačić koji je ovakve boje, plavi i beo. I ovdje ćemo ga ostaviti. A na kraju sladoleda imamo ovaj sladoled. Vidite, ima ovakvo ovdje narančasto, a ovdje ljubičasto. Sad ćemo ga isto staviti ovdje. Vidite, ovaj kišobrančić je kao neki suncobran i ovaj kao, isto kao neki sladoled sa prelivom koji se topi. A ova devojčica mora da radi. Zato moramo da stavimo da vozi i da radi. Pradašće sladolede koji su je baš lijepi, a njen češalj, ne znam gdje da stavim, evo ga. A njen rajf da stavimo na njenu glavu. I evo, i njena kartica, neko ostane ovdje. Vidite kako je slatka i lijepa, a nije prelepa. Vidite, a ovo možemo da skinemo. Ovo posle možete da skinete ako vam se ne sviđa slika. A sa druge strane je isto ovako, samo ovako malo drugačije, ovdje nije otvoreno. I vidite napred, isto kao neki sladoled, a ovdje je S. Ne znam zašto to piše, ovdje S. Ali ima ova lutkica i narukvicu. I cipelici i svašta nešto ovdje ima. A njeno vozilo je pravo. Samo pomeri se uska da je poka. Svi imaš kako ti je vozilo. Vidite, kako je lijepo vozilo. A ovdje ona sedi. I vidite, ovdje su sladoledi. I čao, i pratite moj kanal, stavite lajkovi, čao svima!